Zašto se nitko ne javi iz inozemstva? Zato jer su njihove kalkulacije na ovoj cijeni koju smo mi dali bile apsolutno nemoguće. Znači oni bi dali valjda puno veću cijenu i onda se nisu uopće ni javili jer bi im prelazilo puta 2 možda. Pa evo recimo primjer Piškornice, to mogu reći. Znači odlagalište Piškornica se radi se, znači i MBO i ne znam kaj. Država je predvidjela 300 i ne znam 80 milijuna kuna za to. Prvi iza toga je bio 600 i nešto što se javio. Znači ti natječaj konstantno propade. Piškornica se ne može napraviti već 15 godina. Pa recite mi meni, je li dovoljno bilo ovih bala ili će još netko samo iz nekakvog, ne znam, ko bivši gradonačelnik, samo da se ništa ne napravi, samo da propadne da bi on mogao reći ja bom to riješio. Pa nije riješio. Gotova je, priča je gotova. Dovele su do kraja. Sudski procesi koji su vezani za koncesiju, za ovaj ugovor internetom, idu paralelno. Kako će to završiti, ne znamo. Ali ovo je prilika, mi smo očistili sve sporove što se tiče toga, nagodba je riješena, ostale su bale su na natječaju, glasamo, ako ne bude sad izglasano preko referenduma, a ja uvjeren sam da će građani glasati za da se to konačno riješi, sve ostalo bi bilo opet poskupljenje i mislim doslovno ne znam, stajat će tamo još kao nekakav muzej na otvorenom još 100 godina, ja vjerujem.